Želim da se zahvalim na pozivu predsjedniku upravi što sam dobio šansu da vodim ovako renomirani klub na ovako renomiranom stadionu. Daću sve od sebe, svoj maksimum da spasimo Slobodu iz padanja ove godine. I ja i igrač. Da spasim Slobodu od ispadanja. Volim izazove, ne bojim se, nemam straha, i tako da to želim da prenesem na igrače i mislim da će to biti kako treba. Igrao sam dosta puta protiv ovakvih ekipa i kao igrač i kao trener, odnosno protiv ekipa iz prve lige Srbije i Super lige. Znamo se, pokušat ćemo da izvučemo maksimum i to je to.